Dok vi, dragi naši najmlađi, slavite što je školska godina privedena kraju, ekipa Vinkovačke televizije je bila vrijedna, te je tako za vas pripremila još jedno izdanje dječje emisije Tko zna zna. Odmah na samome početku idemo do osnovne škole Ivana Mažuranića u Vinkovcima. Razgovarali smo s učenicima i njihovim mentorima, a sve povodom sudjelovanja na državnim natjecanjima na kojima su osvojili sjajna mjesta. Ispod mene stoji jedan kemičar koji se zove kako? Fran Marić. Dakle, ja sam dolazim iz škole, osnovne škole Ivana Mažuranića iz Vinkovaca i sedmi sam razred. I moramo reći, ti si jedan mladi kemičarski talent, je li tako? Tako je. Ti si bio na natjecanju, na kojoj razini, koje mjesto si osvojio? Dakle, započeo sam prvo na županijskom, na kojem sam na kraju bio prvi, te na državnom natjecanju koje sam bio 15. I 15 i državno je zadnje natjecanje. Koje je draže bilo, županijsko ili državno? Pa državno, zato što bilo mi je puno draže kako smo mogli otputovati. Išli smo u Šibenik u Solaris i izvodili smo pokuse, te smo iz tih pokusa morali sami zaključiti neke, pomoću tih eksperimenata, sami zaključiti neke, kako kaže, zaključke, da, izvoditi. E sad, bilo bi nam jako dobro kada bi nam malo opisao te eksperimente koje ste vi morali raditi, zapravo kemija i sve nešto mučkanje, je li istina? Pa je. Dakle, imali smo, nalazi se dva pokusa, ali što se tiče srednje škole, oni su imali, radili su jedan pokus te jedan ispit, a na županijskom bude samo ispit, ali na državnom i još pokusi. Dakle, ja sam radio prvi pokus, je bila kiselina, te klorovodična kiselina i vapnenac, te se oni miješaju na razne načine i dobivaju se razne kemikalije, te se provode zaključci i vidi se kako će oni reagirati. I u drugom pokusu je bilo sa jodom, te sa olovom, te smo vidjeli smo izgled dioda i, na primjer, kako on sublimira, mijenja svoje agregacijsko stanje. Kada si otkrio ljubav prema kemiji? Pa ne znam, ja sam od uvijek sam onako volio prirodne znanosti i nisam bio više sam bio prema biologiji sličnim i matematici nego što mi je bila, na primjer, povijest ili hrvatski. Uvijek su mi bili draži prirodni predmeti. Kemijski element H2O? Voda, naravno. A ona formula nešto, recimo NaCl, što je to? Pa natrijev klorid, to jest sol, koju mi koristimo za prehranu. Super. A sad, jel bi nam mogao nabrojati još koju? Ja se trenutno ne mogu sjetiti. Šta, sol? Ja ne mogu, ne znam, stvarno. Neke ostale formule? Pa, na primjer, HCl kao klorovodična kiselina, zatim SO2, sumporov dioksid, CO2, ugljikov dioksid i O2, kisik koji udišemo. Što kažu tvoji prijatelji, tvoji kolege iz razreda, kakva je njima kemija? Vole li oni kemiju? Pa oni ne vole baš toliko koliko ja, misle da je teško, ali ja ne razumijem zašto je njima teško, meni je to baš lagano, s lakoćom uspijevam. Uh-huh. Ti si učenik kojeg razreda? Pa 7. C. I imaš još jednu godinu ovdje, da, u osnovnoj školi. I što onda? Pa planiram možda upisati matematičku gimnaziju, ali vidit ćemo s vremenom. Hvala puno. A s nama je naravno i učenik Marko Kontić. Marko, guten tag. Guten tag. Mein Name ist Marko. Also ich habe den zweiten Platz in Kroatien für die deutsche Sprache erlangt. Also ich gehe in die gleiche Schule wie Fran. Und ja. E sad, malo razumijemo, malo ne razumijemo, jel bi nam volio prevesti? Što si nam rekao? Znači, uglavnom sam rekao da sam osvojio drugo mjesto na državnom natjecanju iz njemačkoga i da pohađam istu školu kao Fran. Tvoje iskustvo s državnog natjecanja, kako ti se čini, hoće li onako zauvijek ostati urezano u pamćenju? Hoće. Smještaj je bio super i hrana još bolja. I,
i uglavnom sve je bilo super. Smještaj dobar, hrana dobra, a kakva su bila pitanja? Što je to komisija tražila? Što ste morali znati kako biste odnijeli dobre rezultate? Pa svako je morao nešto različito odgovarati dok je test bio isti. Znači, neki su morali poznavati nešto o prirodi, dok su drugi malo povijest prepričavali itd. Kažu ljudi da je inače njemački jezik težak. Je li težak njemački jezik i zašto? Pa mislim da je lakši od ostalih svih jezika za naučiti, zato što je dosta sličan engleskome, a nema toliko puno i dosta jednostavno. Nema toliko glagola i tako dalje. Hoćeš li ti danas, sutra ići možda u jezičnu gimnaziju pa nekako što više usavršavati njemački jezik i ne daj Bože otići u Njemačku? Pa moguće, znači nisam još ništa odlučio. Da. Vole li tvoji prijatelji njemački jezik kao što voliš ti? Ili nekako zaziru zato što je to moraš naučiti nove riječi, moraš znati prijevod, moraš znati čitati? Ne, jako im teško ide i zato uvijek tražimo i pomoć, tako i pomažem im. A ti naravno sve srdno voliš pomoći? Pa kako kada, ali najčešće pomognem. Dobro. I naravno zadovoljan si s državnim natjecanjem, zadovoljan si sa svim, hoćeš li možda do godine? Pa vjerovatno hoću, da, pokušat ću. Dobro. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Čest. Pohvalnica učenici Ani Jurić za osvojenu zlatnu plaketu i drugo mjesto na državnim svečanostima Hrvatske glazbene mladeži. Ana, kakva su iskustva? Pa, iskustva su vrlo dobra zbog toga što svake godine osvojimo viša mjesta. Nastavnica nas dobro organizira i bude vrlo dobro na svim natjecanjima. Naravno, vaš zbor imali smo prilike čuti. Moramo reći jednom riječu rasturate. Opa, hvala na komplimentu. Kako kad? I kako je kad prilika i kako se djeca osjećaju. Ovdje u svojoj školi je najteže nastupiti, jer najteže je biti prorok u svom mjestu, pa onda tu i gledaju roditelji, gledaju braća, sestre, prijatelji iz razreda, nije sve jedno. Puno je lakše nastupiti na natjecanju, na državnom natjecanju gdje nikoga ne znate u publici, ne vidite povjerenstvo koje stoji negdje na balkonu i tako, ali volimo nastupiti u svojoj školi i pokazati što sve znamo. E sad, naravno moramo reći, vi ste državni prvaci što se tiče zborova. Kakva su iskustva, kako je bilo u Varaždinu, što su rekli? Evo, naravno, pretpostavljamo, bila je velika konkurencija, zasigurno. Jedna dođe jedan zbor iz Malih Vinkovaca i zapravo potuče svu konkurenciju. Pa da, evo, kraj nas je bio Zagreb, onda smo mi bili, znači drugi, ali oboje smo osvojili zlatnu plaketu. I bilo je još zborova iz Vinkovaca, što je jako lijepo. Mi svake godine idemo već evo nekakvih 10 godina i evo, kao što je rekla Ana, osvajamo visoka mjesta i s tim smo jako zadovoljni. Kad tamo dođete, sretni ste što ste došli tamo i uživate u svakom trenutku. Uvijek si organiziramo i nekakvo kupanje u toplicama ili nekakav izlet. Da to ne bude samo natjecanje, dođemo i natječemo se i drhtimo koja ćemo mjesta osvojiti, nego mi si to napravimo jedan lijepi izlet da ostanu djeci u sjećanju. Damo sve od sebe. A čujte, to su djeca, nisu to profesionalci. Nekad nekako. Ove godine su stvarno dali sve od sebe. Mi djecu u zbor ne biramo, znači ne biram djecu u zbor. Tko god želi u 9. mjesecu uđe. Mi u 9. mjesecu zvučimo očajno. Za Božić prolazno, već u 2. mjesecu svi propjevamo. I to je nešto najljepše. Žao mi je što to nikad ne snimim u 9. mjesecu, pa da si onako pustimo da vidimo kako smo napredovali. A onda državno natjecanje je samo šlag na kraju. Ana, kako ste zvučali u mjesecu rujnu? Pa, meni je to zvučalo sasvim u redu, sad ne znam, nisam sigurna. Ja nemam sposobnosti kao nastavnica. Kako je bilo u Varaždinu? Jeste se zabavljali, naravno, osim što ste se natjecali, nekako drhtali, koji ćete mjesto svoje? Pa da, super nam je bilo. Bili smo u vrlo dobrom hotelu i osim toga išli smo i na kupanje u Varaždinske toplice i tamo nam je isto bilo super. Naravno, nije jednostavno otići na put s hrpom djece, naravno nije jednostavno ni učiti svaki dan s njima, ali vi evo povrh ovog učenja svakodnevnog radite s njima na ovakvoj bazi, evo natječemo se i idemo osvajati nagrade. Kako je iskustvo evo, jedne učiteljice, recimo odnosno nastavnice glazbenog? Pa kad već vodite zbor u školi i ako u tome uživate, onda je stvarno lijepo da to pokažete izvan svoje škole.
i da se to vidi i onda potičete i druge da tako rade. Ja moram sad spomenuti moju učenicu Martinu Kuterovac, učenicu 7. razreda koja je na natjecanju Evropa u školi osvojila prvu državnu nagradu skladajući pjesmu na temu Evrope. Ona ju je sama i odsvirala i to je jedan sasvim drugi rad. Ja sam Martini zaista bila samo jedan podsjetnik, netko ko će potaknuti da ona samo ono što radi, da to pokaže drugima. Uživala u tom radu i nisam ni osjetila da je to rad. Međutim, rad sa zborom je naporan, to će znati moje kolege, ali koliko je njih u zboru, toliko je užitak veći i uživate kad ih danas sutra vidite u nekom drugom zboru, u gimnaziji, u crkvenom zboru i tako dalje, kad vidite da ste u njima probudili ljubav za zborskim pjevanjem, to je onda nešto najljepše. Kako je pjevati u zboru? Pa vrlo dobro, zato što smo složni i nema onako nečeg da ćemo zamjerati nakon neko pogreši i slično. Kakva je voditeljica? Super. Hvala vam puno, nadamo se da ćete i do godine otići na državno natjecanje, naravno osvojiti zlatnu plaketu. Epa, kako bude. Hvala vam. Kao i prošloga puta, i ovoga puta se nalazimo u Ivankovu, naravno u osnovnoj školi August Cesarec, a sa mnom u društvu su učenici prvog C razreda. Naravno, tko su oni, kako se zovu i prezivaju, reći će nam Sara. Sara Spahić. Matej Perić. Marta Barić. Karla Koštić. Lea Starinec. Dobar dan, društvo. Jeste dobro? Da. Jeste spremni za naše malce sveznalce? Da. Dobro. Jeste li vi malci sveznalci? Da. Sve znate? Da. Sve znate što radimo ljeti? Da. E, ljeto je upravo naša tema u ovim malcima sveznalcima i moje prvo pitanje vama, znate li kada ljeto počinje? A svi znaju i ići ćemo redom. 21.6. 21.6. Odlično. Jeste li svi dobili petice iz prirode kada ste radili ljeto? Dobro. Idemo sada vidjeti što mi to sve radimo ljeti, a toliko toga ima, toliko puno aktivnosti. Što sve radimo ljeti? Kupamo se u bazenu. Što još? Idemo na more. Ja igram odbojku s didom. Mm-hmm. Što još? I kupam se. Ja idem na kofi kubanu sa roditeljima i sa sestričnama i tetom. Dobro. Beru zrelo voće i povrće i brinu se o biljkama. Mnoge biljke na ljeto potrebno zalijevati zbog suše. Idem na bazene, idem u Beč. Lijepo, putujete svi. A jel vruće ljeti? Što da, mislite? Da. Hm? Da. Kako? Jel budu visoke temperature? Uh-huh. Jako su visoke. Do 30 stupnjeva. I što moramo raditi kada su visoke temperature? Namazati se kremom. Što još? Trebamo uzimati potrebne sesire, kreme i bazen stavljamo. Sunčane naočale, štitimo se od sunca, kape, kreme, nosimo laganu odjeću i pijemo puno vode. Idemo u hlad. Lijepo. A zašto se moramo štititi od sunca? Što mislite? Da ne dobijemo sunčanicu. Da ne zagorimo. Zagorimo? Ne smijemo ići na sunce pošto da ne dobijemo sunčanicu i da ne izgorimo. Možemo... Ne znam što da kažem. Dobro, što bitno je ići u hlad da ne izgorimo i da ne dobijemo sunčanicu i da imamo kape. A što mislite, u koliko je sati najjače sunce na nebu? U 12 sati. A zašto? Zato jer... sunce, onda je tada jako izađe i onda je potrebno biti u hladu. Dobro, u hladu. To može biti u kući, to može biti možda na dvorištu. Dobro. Ispod, tamo na plaži, ispod drveća. Dobro. Idete na more? Da! Kako i na bude bazene. Na moru? Dobro. A što radimo na moru ljeti?
kupamo se. Što još? I sunčamo. Igramo se i kupamo se. Sunčamo se, kupamo se i moj brat je pregnio moju sestru, moja sestra je bježala. Ja tražim školjkice, lijepe i koralje i onda i dam mami, neke si zadržim i kupam se, igram se odbojke s bratom i volim ponijeti jednu igračku da se mogu s njom igrati. Ja ponesem jednu igračku, kupam se, igram se i skupljam školjke. Dobro. E sad, naravno, i u ljeti se moramo baviti vrtom, je li tako? Ili imate vrt kući? I što radimo ljeti u vrtu? Što možemo raditi? Možemo saditi. Stavljati sjemenke. U gradu nema tih vrtova, pa oni moraju ići u trgovinu da si kupe. Dobro, a što ti radiš? Recimo imaš vrt, što radiš preko ljeta? Što možeš? Recimo, koji plod možeš ubrati u ljeto? Salatu, mrekvu, persu i... Grašak, kak se zove, rajčica, paprika, krastavac, lubenica, višnja, šljiva, trešnja, jagode. Dobro, što još možemo? I rajčicu. Pšenicu. Ne mogu se sjetiti. Smo rekli krastavce? Da. O, možemo puno, puno smoku toga. Smoku, dinju, pšenicu. Ne znam više. Imam sad ja jedno pitanje za vas. Koje voće najviše volite jesti preko ljeta? Lubenicu. Ja isto lubenicu. Ja jagode, lubenice, trešnje, višnje, jagode. Dobro, mati. Višnje, trešnje, jagode i najviše lubenicu. Lubenicu, višnje, trešnje, jagode i dinju. Rekli smo spremamo zimnicu. A što to sve podrazumijeva? Što mi to sve možemo spremiti za zimnicu? Krastavce. Mrkvu. Rajčicu. Što radimo s rajčicom? Sad se ne mogu sjetiti. Jagode, breskve, smokve i dinju. Dobro. Salate, ne mogu da ne sjetiti. Dobro. Što još možemo od povrća spremiti za zimu? Brokulu. Ja mislim da je paprika, grašak, krastavac. Ne mogu se više sjetiti. Blitva, krastavac, mrkva, perši. Ne mogu se sjetiti. Dinju, pšenica, ova smokva i puno toga šljiva. I što možemo i što ne možemo, dobro. A recimo, evo primjerice, što radimo, rekli ste pšenica, je li tako? Da. A što radimo sa pšenicom? Pravimo od njega žito. Ja znam. Žitarice. Pravimo žitarice i kruh i brašno. I pahuljice. Ja sam i od brašna. Što radimo? Što možemo od brašna napraviti? Što jedeš svakoga dana? Juhu. Samo juhu. Rezance. Ja sam
Jede meso, šnicele, pahuljice, keksi, mlijeko. I jabuke. Dobro. E, a sad idemo vidjeti što možemo napraviti od voća. Za što možemo spremiti voće? Za ljeto. Dobro. A kako možemo voće spremiti? Da napravimo nešto od voća. A što to nešto može biti? Možemo napraviti sok od trešnja i višanja. Možemo napraviti kašicu od jagode. I više ne znam. Dobro. Možemo napraviti pekmez od jagode, od trešnje i višnje, od breskve i od, možemo napraviti sok od mrkve. E sad, baš smo se dosta zadržali na ovome što sve pripremamo za zimu, što se tiče voća, povrća i slično. A što mi to još možemo raditi ljeti osim kupati se, osim igrati se, osim biti u vrtu? Što još možemo raditi? Možemo ispod drveta učiti, možemo pisati nešto. Više ne znam. Možemo igrati memory, možemo igrati neke igre, možemo igrati lovice, žmire. Dobro, a jel idemo u školu preko ljeta? Ne. Preko ljeta su nam praznici i mi možemo ići pod drveta, uzeti neku knjigu i čitati i piti limunade. Dobro. I možemo si, kad negdje, ako prolazi sladoledar, možemo si kupiti sladoled. Dobro. Ja si kupim sladoled, a ponekad iz one velike kutije uzmem kašikicu pa pod drvetom jedem. Uzmem jednu praznu knjigu u kojoj ništa ne piše i onda si kao dnevnik da mi je to pa pišem kako mi je bilo u školi, šta ću sad raditi na ljeto, gdje ću ići na more. Tako. Ja se igram društvenih igara, uzmem svoj stol i onda uzmem papir pa slikam i crtam. Voliš crtati? Da, obožavam. Dobro. A jel se? Što još možeš? I ja jako volim crtati. Dobro. A sad imam još jedno pitanje ovako. Igrate se po danu, je li tako? Da. Po noći spavamo. A koliko taj dan preko ljeta traje? Ne znam. Dani su? Duže, noći kraće. Dobro. Dani traju 14 sati, a noći 10 sati. Dobro. To je ukupno 24 sata. Odlično, pa dobro ste iz matematike. I ja ne znam šta bi mogla reći. E, a sad imam ja još jedno pitanje. Igrate se s prijateljima preko ljeta, morate to slobodno vrijeme nekako provesti. A kako se evo igramo s prijateljima? Igramo se žmire, lovice, crtamo. Ne znam. Ja se igram odbojke, crtam i igram se sa svojim barbikama i ponima. Ja nemam nikog u ulici. Za igru, ali imam svoju sestričnu Saru i Ivu Brozinić. Ja se volim igrati s prijateljima kad dođe, oni žive prokraj mene i oni kad dođe, onda se mi igramo tamo u moru. Da. Dobro. I s loptom. S loptom se volim igrati, dobro. Da. A sad sveukupno, gledajući, zašto najviše volite ljeto? Pretpostavljamo da najviše volite ljeto kao godišnje doba. Da se igram. Zašto još? I da budem malo se odmarala. Da. Od škole, jel? Ja najviše volim ljeto, zato što u ljeti smijem raditi šta hoću, ne moram učiti, idem na more i kupam se u bazenu i dođe mi sestrična pa spava kod mene puno dana i ja spavam kod bratića. Ja volim ljeto zato jer se kupamo u bazenu, tata i mame nam stave bazen i onda idemo na izlet sa mamama i tatama. Idemo na more, na bazene, na Kopikubanu i ono što je moja prijateljica Lea rekla. Dobro.
I ja volim ljeto zato što je tamo vruće, igram se tamo na moru s prijateljima. I ja volim ljeto zato što mogu ići na more, mogu i kući ostati se igrati s prijateljima i mogu staviti bazen i to je to. Dobro. Što nam još imaš za Ja volim ljeto zato što se radujem kad dođem na more i onda mogu vidjeti svoju prijateljicu Enu, a njezin se brat trčao po moru pa mu se ruka uganula i sad mu je ruka u gipsu i jako volim kad sa svojom prijateljicom crtam. Pa vi ste puni informacija, moramo priznati. Dobro, hvala vam puno što ste bili naši gosti i evo nadamo se da ćete uživati sad preko ljeta, je li tako? I naravno da ćete se čuvati opasnog sunca. I u ovoj emisiji Tko zna zna u rubrici Zvjezdice naravno opet ćemo pjevati, a s nama je glazbena Nada koja se zove kako, preziva kako, dolazi iz koje škole i iz kojeg mjesta. Ema Bićanić, idem u sedmi razred, osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić iz Rokovaca. Što imamo prilike čuti danas iz tvojih usta? Jalta, jalta, neka cijeli ovaj svijet. Lijepo, pa to je, moramo reći, prava rijetkost. Nekako više mladi vole strana domaća glazba, ali ti si baš onak... Između, da. Ozbiljna. Ozbiljna. Otkud baš jalta, jalta? Pa sviđa mi se ta opera i to tako i onda sam odlučila tu jaltu, jaltu. Pjevala sam ju u školi i svi su me onako ono, pozdravljali, čao, super pjevaš i onda sam odlučila nastaviti s tom karijerom, pjeva dalje. I naravno odlučila si se prijaviti na festival Radost Božja. Da, odmah sam, čim je došao gospodin Željko, ja sam odmah krenula. Kako je bilo, dojmovi? Bila sam jako iznenađena i ne znam, ne mogu to opisati, napisivo je jako. Kako je publika reagirala na tvoju izvedbu, kako sam već i rekla, prava rijetkost? Pa, svi su me onako čudno gledali, nisu znali da sam to ja. Nisu znali jel, da ja tako dobro pjevam, nikad me su slušali i to. Voliš pjevati pred publikom ili to onako samo za svoju dušu? Pa ono kad moram onda mogu pjevati pred publikom, ali bolje za dušu. Postoji li onako komadić treme? Pa postoji mali komadić treme, ali to se brzo riješi. Danas sutra vidiš li se u glazbenim vodama? Pa pokušavam da idem za glazbenim vodama, ali malo stvar ću doći dalje. Jesi li razmišljala možda upisati se u glazbenu školu, provjeriti svoje glasovne sposobnosti? Pa razmišljala sam, ali to ovisi od mame i tati, ne o meni. Sutra fakultet? Pa možda. E sad, domaća ili strana glazba? Više strana. A može i domaća, ali više slušam stranu. Zašto? Pa to mi je nekako posebno, ne razumijem neke riječi, onda mi je nekako bolja pjesma. A onda nam reci, ako je strana, recimo Beyoncé ili Alicia Keys? Beyoncé. Zašto? Ona je nekako, ona je super odlična i super pjeva i prekrasna je. Dobro. A imamo li mi neku Beyoncé u Hrvatskoj? A ne znam ja baš. Dobro. U našoj emisiji, u našoj rubrici Zvjezdice, naravno, pjevat ćemo... Jalta, jalta, neka cijeli ovaj svijet. A hoćemo li se malo upjevati za sami početak? Hoćemo. Odmah sad? Ne, sada, ne. A zašto ne? Mali komadić treme. Zemlja sva postane sretna.
pored nas još pravih ljudi ima, što vjeruju u spas. Neka cijeli ovaj svijet još ja u suncu, neka naša zemlja To je sve. Idući vikend ponovno smo na rasporedu, a do tada vam lijepi pozdrav!